Hvaljen Isus je Marija, sve vas srdačno pozdravljam. Drago mi je da ste došli večeras ovdje u Baziliku Svetog Antuna na ove duhovite večeri, a prije nego što počnem sa katehezom, reću vam kasnije koji je naslov, ali možda ste vidjeli na društvenim mrežama. U sakristiji imamo jednu kutiju u koju stavljamo izgubljene stvari. Pa se tako nakupilo mnoštvo toga što su ljudi, kako mi to volimo reći, posijali, izgubili. Pa ima neki stvari za koje vjerujem da je možda i neko od vas izgubio, pa rekao od prošlog četvrtka, pa rekao možda se neko javi. Za početak da vidimo šta ćemo prvo izvući. Neko je izgubio ključeve. Ima li netko da je izgubio ključeve? Jeste provjerili u džepovima, imate svi ključeve od kuće da se možete vratiti? Ako niko nije izgubio ključeve, možda ste izgubili ono što ključevi predstavljaju. Možda ste izgubili sigurnost, znate da se zaključate negdje gdje niko ne može doći do vas, gdje ćete se osjećati sigurno, da vas niko ne može napasti, niko vam nešto oduzeti. Ali isto tako, možda ste izgubili mnoštvo prilika u svojemu životu ili ste ih prokockali, pa su oni sada izgubljeni. Jer svaki ovaj ključ predstavlja nova vrata kroz koja ste mogli proći. Možda ste to izgubili ako već niste ove ključeve. Netko je ostavio i rokovnik. Nažalost ne piše ime i prezime unutra, ali je rokovnik popunjen, da ne mislite da nije. Znači, neko je izgubio rokovnik. Je li netko od vas izgubio kada rokovnik? Vidite, možda ste izgubili ono što ovaj rokovnik predstavlja. Ovaj rokovnik predstavlja smisao, predstavlja život, životni smisao koji ste možda izgubili i više ga nemate. Negdje ste ga posijali, negdje se izgubio. Možda je netko od vas izgubio križ, ili ono što križ predstavlja, a to je naša vjera. Ne možemo reći u našem životu da u svakome trenutku imamo dovoljno vjere. Možda je netko od vas i prestao vjerovati, možda je neko prvi puta došao ovdje sada u četvrtak da vidi šta je to, pa možda mu se probudi vjera. Možda ste izgubili tu vjeru u svojemu životu. Netko je izgubio slušalice. Očito kada je došao ovdje u Baziliku, čuo je Boga pa mu više nisu trebale slušalice. A možda je netko od vas izgubio ono što slušalice predstavljaju. Možda ste vi izgubili sluh pa više ne čujete Boga. Možda ste izgubili komunikaciju s njime pa više ne razumijete što vam govori. Neko izgubio i osobnu. Filip Pintarić. Može jedan pljesak za našega Filipa. Hvala ti lijepo. Nije on izgubio osobnu, ja sam mu je uzeo. Zato što ova osobna predstavlja naš identitet. Tko sam ja? A možda je netko od vas upravo izgubio svoj identitet. Hvala ti. Hvala ti. Svoj identitet. Toga da ste čovjek, da ste dijete Božje, ljubljeno dijete Božje, da ste vjernik, kršćanin, bilo koji identitet. Sve ove izgubljene stvari, nekako kada govorimo o onome što je izgubljeno, uvijek nas upućuju na nekoga, a taj netko, s obzirom kako se nalazimo sad u njegovoj bazilici, je Sveti Ante. Ja vjerujem da ste puno puta u životu čuli, ako već sami to niste iskusili. Ako nešto izgubite, kaže, pomoli se Svetom Anti i naćeš.
To se obično riješi vrlo brzo kada se pomolimo Svetome Antunu. I onda za to kažemo, kada nešto pronađemo, a mislili smo da smo zauvijek izgubili, to onda nazivamo čudo. I ova današnja tema o kojoj ću vam ja nešto progovoriti je upravo Sveti Antun i čudesa. Zamislite sada ovo, kako je Stjepan rekao prvopričasnicima, zatvorite oči, lijepo se smjestite, vi ne morate, ali zamislite ovo. Sutra ujutro, kada se probudiš, otvoriš oči i onda samo na jednom shvatiš, onako udarite u glavu, ono nešto za što si dugo molio, nešto što si dugo tražio, nešto što ti je bila ono želja iz dubine srca, to se ostvarilo. Ono što smo mislili da je nemoguće da se ostvari u našemu životu, upravo se to dogodilo. Ne znaš kako, ne znaš zašto, ali znaš da je stvarno. Možda je to pomirenje s nekime, izlazak iz tame, možda fizičko ozdravljenje, možda osjećaj mira koji nikako ne možeš pronaći, možda je to samo odgovor na ono pitanje na koje nikako ne možeš pronaći odgovor. Ali doslovno za sve ove stvari da se dogode, bilo koja, možete reći dogodilo se čudo. I sada evo pitam svakoga od vas ponaosob, što bi za tebe danas bilo pravo čudo? A možda još važnije pitanje od toga što bi za tebe bilo pravo čudo, jest bi li ti znao to čudo prepoznati? Bi li ti znala to čudo prepoznati koje se dogodilo? Možda kada se pomiriš s nekim, možeš li prepoznati da je to čudo? Da položiš ispit za koji si siguran ili sigurna da ga sigurno padaš kada se pojaviš pred profesorom. Da nestane ona tjeskoba iz tebe koju skrivaš tako vješto i spretno. Da se napokon osjetiš voljeno. Prepoznajete li vi, dragi mladi, ne samo mladi koji ste ovdje, ima i starijih, ali svi vi, prepoznajete li vi trenutke u vašem životu koji su zapravo čudo? Čuda se događaju. Ja stojim danas ovdje pred vama i dobio sam zadatak da ti kažem upravo tebi koji si danas ovdje, da Bog još uvijek radi čuda. Samo ih mi često ne prepoznajemo. Čudo, čudo, čudo. Čudovo, čudono, moraš si misliti kako kaže jedna pjesma u jednome mjuziklu. Mi kada kažemo tu riječ čudo, često pomislimo možda na nešto veliko, izvanredno, na nešto što je kao iz filma, iz Hollywooda, možda više iz Bollywooda, oni imaju onako veća čudesa tamo, kao da se more razdvaja, da slijepi progledaju, da neko počne letiti. Ali sve to, možemo reći, to nešto veliko, izvanredno, što ne možemo shvatiti što se fizički događa pred nama, zato možemo reći da je čudo. Ali isto tako moramo biti svjesni da čudo nije trik i da čudo nije cirkus. Jer svi smo mi vidjeli mađioničare i njihove trikove i vidimo da nešto leti ako ne znamo kako to leti, da je nešto nestalo iako ne znamo kako je to nestalo, ali to su trikovi, to je cirkus, to je zabava, to nije ono pravo čudo. Što je to onda zapravo čudo? Čudo je kada Bog prekine tišinu, kada se nebo umješa u našu stvarnost. Čudo je, ponavljam još jednom, trenutak kada Bog dotakne našu stvarnost i kada nam kroz to govori tu sam, vidiš li me? I to je čudo. Crkva za čudo kaže da je događaj koji nadilazi prirodne zakone, sve one zakone koje poznajemo.
i da se čudo, ta pojava, ne može objasniti nikakvim ispitivanjima, bilo medicinom, bilo znanošću, bilo logikom. Znači, ono što ničim ne možemo objasniti, nešto što je nadnaravno, izvanredno, što nema temelje koji su nama jasni, koje možemo nešto zapisati, to je zapravo čudo. I crkva kada proglašava čuda, ona ih ne proglašava olako. Evo nešto se tamo dogodilo, to je čudo. Crkva to nikada neće reći. Nego svaka ona pojava koja je čudesna, a crkva često radi sa utvrđivanjem čuda, jer za svako proglašenje sveca potrebno je da prije proglašenja se dogode neka čuda, znači izvanredna neka djela, po zagovoru te osobe, kako bi ta osoba onda bila proglašena svecem. I svako to čudo, svaka ta pojava prolazi kroz jako ozbiljna i stroga ispitivanja i sa znanstvene strane, ali isto tako i sa duhovne. I to su ona čuda koja možemo fizički vidjeti. I to je samo mali broj čudesa. Ja bih se usudio reći možda 0,1%. Možda i manje. A šta je sa ostalim čudima? Vidite, ostala čuda su ona čuda koja nikada neće doći u javnost. Za koja mi svi nikada nećemo znati da su se dogodila. A to su takozvana unutarnja čuda. To je ona promjena srca koja se dogodi u samome čovjeku. To je mir koji te na jednom obuzme i koji nemaš od kuda imati i dobiti. To je oprost koji nisi imao čitav život do sada snage dati i na jednom si ga dao. Sve ono što se događa u osobi samoj, što ne možemo objasniti nečime, to je isto tako čudo. I ono što bih želio nekako da svi zapamtite, jest to da čudo nije nikakav dokaz. Možemo reći, evo, dogodilo se čudo, dobro, to je dokaz da Bog postoji. Ali to nije smisao čuda. Čudo nije dokaz da Bog postoji, da Bog jest, da je Bog tu, nego je čudo poziv. Poziv meni, poziv tebi, da dođemo nazad Gospodinu, da ga ponovno prepoznamo. To je ono preko čega nam Bog govori, tu sam, nisam daleko od tebe, vjeruj. Evo kako govorimo o čudima, naslov teme je Sveti Antun i čudesa, pa bi bilo neozbiljno da ne kažem nešto o Svetome Antunu. Nemam baš previše vremena, pa ću probati to malo skratiti. Evo, Sveti Antun, čuli ste za Svetog Antuna, dolazite redovito ovdje kod nas u Baziliku, čuli ste i vani za Svetog Antu. To je zapravo čovjek kojega su ljudi širom svijeta odlučili moliti i izazivati ga da im pomogne kada izgube ključeve, dokumente, ali isto tako i kada izgube identitet, kada izgube snagu, kada izgube nadu. Sveti Ante je rođen u Portugalu, on je bio franjevac, bio je jako veliki, gorljivi propovjednik, ali ono što je nekako najvažnije za nas ovdje danas i za ovu temu, jest to da je on iza sebe ostavio toliko puno svjetla, da su ga ljudi počeli zvati svetac čudesa. Drugim riječima, Sveti Ante čudotvorac. Kao da je on onaj koji je činio čudesa. Ali bez obzira što je Sveti Ante još za svojega života dok je bio živ činio čudesa, nisu ljudi zbog toga njemu dolazili. Zašto su rekli, on je učinio čudo, idemo mi sad kod njega, idemo ga slušati. Ne, nego su ljudi kod njega dolazili zato što su oni osjećali Boga kroz njega. Zato što on je odisao, on je svojim životom svjedočio i utjelovljavao samoga Boga. I da, kako vam bio takav, događala su se čuda.
ali ne zato što je sveti Ante bio neki super junak pa imao neke super moći, neke talente, nadnaravne darove, nego je sveti Ante, po njemu su se činila čudesa zato što on bio otvoren za Boga. Nekoliko čudesa, neću nabrajati sva, koja su se dogodila za života svetog Ante, to jest gdje je on bio onaj prvi, gdje je on bio subjekt kroz kojega se događalo čudo. Prvi primjer, kada ljudi nisu htjeli slušati svetog Antuna, sveti Ante je stao na rub do mora i počeo propovijedati ribama. Jedno čudo što se dogodilo, da su se ribe skupile, moglo ih se vidjeti, i one su slušale ono što sveti Ante govori, propovjeda, navješta, kada već ljudi to nisu htjeli činiti. Drugo čudo, kada je magarac, mazga, kleknula pred živim Isusom u presvetome oltarskome sakramentu. Jedan čovjek nije htio vjerovati i kako bi to dokazao, rekao je, ako ova mazga, magarac, izabere hostiju Isusa umjesto hrane, da će onda i on povjerovati, jer on nije vjerovao da se tu nalazi Isus. Izgladnio je taj čovjek svoju mazgu i nakon nekoliko dana kada su došli kod svetog Antuna, kada je sveti Ante podigao presveto, bila je sa strane stavljena i hrana, mazga je bila gladna, i ono prvo što je magarac učinio jest da se magarac spustio i poklonio se Isusu u presvetome oltarskome sakramentu. I samo jedna mala ovako digresija, često kako mi stojimo gore za vrijeme pretvorbe, kada vidimo da ljudi ne kleče, kada se događa pretvorba, kada dižemo ovo je moje tijelo, ovo je moja krv, onda se pitam, pa i ova mazga je bila manje tvrdoglava i više je vjerovala nego mi nekada sami. Pa zar se ne mogu i ja spustiti na svoja koljena barem na tu minutu i pol. Zatim sveti Ante, kako je htio uvesti neke nove zakone, htio je promijeniti one postojeće jer su previše iskorištavali narod. Jedan ga je velikaš pozvao na objed i otrovao je hranu koju mu onda dao jesti. Sveti Ante se pomolio, pojeo tu hranu, nije mu bilo ništa. Iako je hrana bila otrovana i po svemu trebao je umrijeti. I onda se i taj velikaš obratio. Sveti Ante je bio istovremeno na dva mjesta. Ima jedan događaj kada je sveti Ante propovijedao u jednome gradu, naišla je velika oluja i cijeli grad je bio završio pod vodom, osim toga trga koji je bio suh gdje je sveti Ante propovijedao. Zašto možemo reći, baš taj krug, taj trg nije pala ni kap kiše, ni kap vode. Isto tako vratio jedno mrtvo dijete u život, ponovno je spojio odsječenu, odvojenu nogu jednome mladiću, doslovno je noga bila onako 3 metra dalje, on je uzeo tu nogu i onako kao lego kockice kad spajate, spojio tu nogu nazad na toga mladića. Što možemo reći da je bilo čudo, mislim, u ono vrijeme kada je sveti Ante živio, ne mogu danas spojiti tako nogu kako je to sveti Ante tada učinio. Isto tako je uskrsnuo jednoga mrtvaca koji je bio ubijen, a optužili su oca svetog Antuna da je on ubio toga čovjeka i onda sveti Ante je došao do toga groba gdje je taj čovjek bio pokopan i rekao je tome mrtvacu da ustane i kaže tko ga je ubio. Mrtvac je izišao iz groba, rekao koga je ubio i vratio se nazad. Možda to ovako, možda je smiješno, možda kao da se dogodilo u filmu, ali evo, to je tako bilo i tako je zapisano i to vjerujemo i to je čudo. Zato što čudo ne možemo dokazati, nego u čudo samo možemo vjerovati. Ali sve to slušajući, sveti Ante nije bio mađioničar, netko tko bi izveo samo neki trik, nego je sveti Ante uvijek bio putokaz prema Isusu. I sveti Antun nikada nije rekao nakon bilo kojega čuda, vidi mene,
to sam ja učinio. Nego je uvijek, u svakome trenutku, rekao, pogledaj Isusa, nemoj gledati mene. I to je zapravo bila ona čudesna moć koju je sveti Anton imao. Pokazivao je Boga, a nije pokazivao sebe. I to je bilo za vrijeme svetog Antuna. U prošlosti, prije nekoliko stoljeća, a šta je sa nama danas? Šta je u ovome našemu današnjemu vremenu? Često čujemo i često se ponavlja ona rečenica, nema više čuda kao što ih je bilo prije. Pa zašto ih nema? I to je možda točno. Ali opet, možda nije stvar u čudima, nego je možda stvar u našim očima. Jer Bog ni u jednom trenutku povijesti, a ni sada, nije prestao djelovati. Samo smo možda mi danas zaboravili gledati. Jer mi danas uvijek tražimo neku senzaciju, nešto spektakularno. A Bog nam često daje prisutnost. Mi tražimo neki znak. Bože, daj mi znak za ovo, Bože, daj mi znak za ovo, da znam di ću sutra, di ću preksutra, šta ću jesti, šta ću pit. Hoću li se probuditi, daj mi neki znak. Ali nam Bog ne daje često znakove, nego nam daje osobu. Prvo sebe u osobi Isusa Krista, onda druge koji su nama povjereni, koji će nam onda nešto reći, nešto poručiti, pa ćemo onda preko toga prepoznati ono što nam Bog daje. Tako da ne mora biti neki znak da je to čudo, nego ona osoba koju ti je Bog stavio u život. Isto tako često tražimo onaj klik, da se ono nešto dogodi u trenutku i to je čudo. Ali nam Bog često ne daje takva čudesa, nego nas Bog često zove na put, da nam onda na tome putu, kroz jedan određeni vremenski period, možda kroz cijeli život, možda tjedan dana, možda jedan dan, ali da nam u tome vremenu da dođemo do čuda koje tražimo, ali da ostanemo na putu s njime. Jer čudo može biti oproštenje koje nisi mislio da ćeš ikada dati, a za to oproštenje nekada treba vremena. Osjećaj mira usred kaosa života u kojemu živim. Možda duhovna snaga kada sam skroz na podu, pa ne mislim da ću se više ikada ustati. Ja vjerujem da je svatko od vas, barem jednom u životu, doživio čudo, ali ga možda niste prepoznali, jer nisu izgledala kao, pod navodnicima, filmsko čudo. Ali kada govorimo ovako o čudima, onda se uvijek nekako postavi pitanje, danas, ovdje, sada, ja, trebam li ja čudo? Trebam li ja čudo u svojemu životu? Koje čudo trebaš? Što se nalazi u tebi, u tvome srcu? Što bi želio da se promijeni, što ti sam ne možeš učiniti? U tebi ili nekome drugome? Ne ono što bi pod navodnicima bilo lijepo imati, ne to, nego ono, bez ovoga pucam, bez ovoga ako se ne dogodi više ne mogu. Bez ovoga se raspadam. Koje je to čudo koje ja danas trebam u svojemu životu? Možda da se prestaneš osjećati nevidljivo, jer te niko ne doživljava. Možda da prestaneš glumiti da je sve ok u tvojemu životu, a znaš da nije. Možda da se osjetiš voljeno, prihvaćeno, slobodno. Vidite, kada prepoznamo te stvari i kada za to molimo, to je molitva za čudo. Samo tu postoji jedan problem. A problem se nalazi u kutiji. Ništa bez ove kutije danas. Trebam jednog dobrovoljca. Mislim, treba mi 2 ruke, jedna drži mikrofon, pa onda, ajde. Nije ništa komplicirano, samo staneš, tu lijepo izgledaš i ovo držiš. Vidite, ova teglica, možeš malo podići da vide i oni iz zadnjeg reda, ta teglica predstavlja nas, našu ljušturu.
I svako od nas je na svojom ukrštenju, poslovnome, punome, pravome smislu riječi dijete Božje. Mi smo na krštenju primali Duha Svetoga, Bog se nastanio u nama i to će ova svječica koju ću ja upaliti predstavljati. Možeš samo spustiti, ne moraš sebe, samo ruke. I ova svječica sada u nama govori, ali i govori. Će ova svječica svijetli kao što Bog u nama svijetli. Gdje se događa problem sa čudima? Vidite, ova svjeća gori zato što je teglica otvorena. A ono što se događa u našem životu jest to da mi često sebe, takvi kakvi jesmo, začepimo, zatvorimo. Molim te, stegni malo više. Hvala ti. Dobro, treba to otvoriti kasnije. Hvala ti, možeš sjesti. Vidite, ova svječica, iako je zatvoreno, više ne gori. Gorila je malo. Gorila je onoliko koliko je bilo kisika u njoj. Jer kisik treba da plamen može opstati. I to se dogodi u nama. Mi zatvorimo sebe i onda očekujemo da ovo što je ostalo malo u nama, ono što je ostalo Boga, kada to izgori, nema više ništa. A mi očekujemo da se i dalje događaju čuda u našem životu. I molimo čuda da se dogode u tuđim životima. A kako će se dogoditi kada je veza prekinuta? Vidite, ova svječica koja predstavlja Boga u našem životu, kao što sam rekao, ona može goriti samo ako je staklen kako smo mi otvoreni. I ona će goriti, više neće goriti. Nemam sreće, a možda dogodi se čudo. Ona će gorjeti sve dok mi ne izbacimo Boga iz našega života. I to je važno za znati. I to je ono što Bog čini. Možda Bog, kada smo otvoreni njemu, možda nam neće dati ono čudo koje mi tražimo. I Bože, učini to baš tako i tako. Nego će nam Bog dati ono što mi trebamo, a ne ono što često samo želimo. Jer moramo biti svjesni da Bog nije aparat u koji ćemo baciti žeton i onda će nam ispasti ono koji smo broj ukucali da nam se to da. Ne, nego je Bog naš Otac koji je uvijek tu sa nama. I ono za kraj, sa čime bih završio, malo sam pretjerao, bit će čudo ako me Stjepan ne zadavi, ali čuda se događaju, kažu. Ali evo možda još jedno pitanje ovako za kraj, koje vam možda nije palo na pamet. Pitanje je ovo. Upitna izjava, da se tako izrazim. Možda ti nisi tu da primiš čudo. Možda si ti tu da budeš čudo. Jer i Sveti Antun je to bio, iako je bio samo čovjek, kao što smo mi samo ljudi. Ali i ti možeš, kao što je i Sveti Antun bio, biti odgovor na molitvu. Tvoj osmijeh, tvoje slušanje, tvoja poruka, i tu sam. Možda je to zapravo za nekoga čudo koji će biti izlazak iz tame. Jer ne moraš ti biti onaj svetac na ikoni, na slici. Ne. Nego ti trebaš biti onaj ko se usudi reći: Bože, evo me, upotrijebi me. I možda je zapravo ono čudo koje baš tebi treba, ono čudo koje ćeš ti postati nekome drugome. Pa evo, sa ovim ću završiti. Hvala vam lijepo na pozornosti.